Ha, gledajte, grmljavinsko nevrijeme, bujice, znači to je u vrlo kratkom vremenu se dogodilo. Znači, to se već dogodilo par puta, znači ciklično, pa barem jedan put godišnje, onak. Mi smo se već žalili gradu, oni su napravili tu dodatne ove šahte koje se direktno ulijevaju u Kutinicu. Međutim, to uopće nije dovoljno. Mi smo tražili od grada da ovaj dio gore spusti kako bi sva voda, znači sa dvije strane nam dolaze, kako bi sva voda mogla ići u Kutinicu. Znači, ova strana je odignuta, šetnica je također, vidite kolika je, znači voda nema kud nego u kuće. E sad, šteta je, to ćemo tek utvrđivati. Malo sam još uzrujana, sam bila sad u domu zdravlja, išla sam da mi nešto dadnu malo da se smiri. Sutra ćemo pozvati, ne znam, tko je zadužen, ili sudske vještake, ili odvjetnika, pa neka sačine kolika je ta materijalna šteta. Ovdje smo imali lijepo jednu prostoriju koju smo sve lijepo složili stvari, koje su nam bile, da kažem, onak u našem stanu gore. Kćer se udala prije mjesec dana, doselila je tu iz Rijeke, znači većina ovih stvari i namještaj je bio iz njenog stana iz kojeg je preselila. Oni su se namjeravali iznajmiti stan, planiraju ići u Njemačku, pa su mislili nositi. E sad, mislim da od ovog više ne budu ništa nosili. A da, gledajte, kod ove ovakve poplave, znači izljeva se kanalizacija i svi štetočine, zmije, štakori, znači bježe van. Znači tako i u prošloj isto poplavi, znači štakori su nam bili u podrumu, u tamo ovim prostorijama, u stubištu. Znači to je sve bježalo,